Dobar dan i dobrodošli na Flow Summit 2022. Moje ime je Srđan Roje, ja sam autor i urednik projekta Manifestiranje obilja, unutar kojeg učimo ljude kako da oblikuju i žive svoju preferiranu realnost, odnosno da manifestiraju obilje u svom životu. Jel vam to zvuči uvjerljivo? <laughs> Jel vam to zvuči malo kao predobro da bi bilo istinito? Šta ako stvarno postoji način, tehnika, vještina koju se da naučiti. Kako da svjesno oblikujete ili reprogramirate vlastitu realnost i manifestirate obilje u svom životu. Ajmo prepostaviti da je tako nešto moguće. Vi biste htjeli manifestirati obilje čega točno? I na ovo pitanje većina ljudi unutar prvih 5 sekundi ispali koji ste opa novac, <laughs> želi imati više novca u svom životu, želi obilje novca. I to je naravno u redu. Ali ako malo zastanete i razmislite na tom pitanju, primijetit ćete da novac nije jedina stvar koju mi, koja nam je bitna, koju želimo imati u svom životu u izobilju. Želimo imati obilje zdravlja. Želimo imati uzbuđenje, mm, maštamo o dalekim putovanjima, egzotičnim, jer se nadamo da će nam to donijeti neku vrstu uzbuđenja. Želimo ljubav, onu partnersku, romantičnu, opet, jer očekujemo da će nam to, da će nam to na neki način ispuniti, da će nam to donijeti neko uzbuđenje. Želimo uspjeh, pa ma šta to bilo? Želimo poštovanje, želimo slavu možda, Želimo bolje odnose s ljudima, sa obitelji, sa prijateljima, sa kolegama susjedima, želimo bolji posao. Želimo imati obilje motivacije, inspiracije, kreativnosti i hrabrosti da poduzmemo akcije koje su potrebne da bi naš život imao više smisla i svrhe. Jednako tako želimo imati obilje slobodnog vremena, lakoće, bezbrižnosti, sve su to vrijedni aspekti života za koje ima smisla htjeti imati ih u izobilju. Zašto ne? Pa opet, ako pažljivo pogledate, vidjet ćete da su to samo alati, metode, tehnike, putevi za koje mi vjerujemo da će nas dovesti do jedne jedine stvari koju zapravo želimo. A to je sreća sve šta želimo je bit bit sretni i sve ovo ostalo i novac i ljubav i hrabrost i slobodno vrijeme i kreativnost inspiracija i slava i uspjeh sve su to samo stvari za koje vjerujemo da će nam donijeti sreću zapravo mi samo želimo sreću ali ako dođete do, to, do te točke primijetit ćete da ni to nije dovoljno Zapravo sreća je naša navigacija, naš kompas koji služi da nas odvede na ono jedno pravo mjesto na koje zapravo svi ciljamo, a to je imati život koji ima svrhu i smisao kako ćemo uskoro vidjeti, sreća će nam pokazati put do naše svrhe i smisla. Ali ima svrhu i smisao je u današnje vrijeme toliko nevjerojatno da se većina ljudi ovo uopće ne sjeti staviti na popis stvari koje bi htjeli imati u životu izobilju, pa opet to je naš cilj.